Jovanović i ja upravo se nalazimo na Splitskoj Zenti, jedna od najvećih ulaganja trenutno koje se odvijaju u gradu Splitu vrijedno preko 25 milijuna kuna. Nažalost, svjedočili smo jednom lošem igrokazu koji se upravo dogodio ispred Splitsko-dalmatinske županije, u kojem su glavni glumci bili gospodin Marinić i gospodin Skoko. To je izgledalo na jednom loše pripremljenu audiciju za prijem na glumačku akademiju, ali očito Split je njima samo teatar, dok je nama Split posao, nama je Split strast i za Split radimo i živimo. Evo, upravo gledamo kako se postavlja kamen ovdje na Zenti koji smo naručili na vrijeme i radovi idu punom parom i očekujemo završetak, sigurni završetak do početka sezone. Bilo bi dobro da se gospodin Marinić, gospodin Skoko i njihov bivši gradonačelnik gospodin Puljak bavili malo više Splitom i poslom, onda bi imali uređenu park šumu Marjan, imali bi gotovu istočnu obalu, ali eto, oni se tješe da će bar istočna obala biti jeftinija kada stave beton.